Obilježavanju 30. godišnjice Vukova, no imamo nekoliko obilježavanja danas. Je li to ponovno neki raskol, o čemu je riječ, zašto nema jednog obilježavanja ujedinjenog? Kako mislite? Pa evo, udruga veterana nas zove na drugo obilježavanje u 13 sati. Rekli su, prilično oštro su napisali da se nisu mogli dogovoriti s vašim uredom oko toga ko će dijeliti odlikovanje i da na kraju do dodjela odlikovanja neće ni doći. Jer to ne može biti isto. Odlikovanje dijeli predsjednik i nikad drugo. To nije bio, to nije prijatelj. Pitajte gdje je problem. Pa između ostalog rekli su nam da je to zato što je vaš ured odlučio da ne, to jest da ste vi tražili da ministar Banožić ne smije govoriti i ne smije sudjelovati na samoj dodjeli. Vjerojatno je to točno, dakle, to je već godinu dana tada. Dakle, to je naprosto odgojna mjera prema tom ponavljaču kojem nijedno ponavljanje razreda ne može biti dovoljna odgojna mjera, niti produžna nastava na koje je redovito išao. Da se ne može iživljavati slabijim od sebe, što je napravio prije godinu dana kada je na kriminalan gangsterski način pokušao umiroviti brigadira Burčula, ne isplaćuje dnevnice vojnicima, počasno zaštitnoj bojni, prema tome to ima svoju cijenu. A to je stara stvar, mislim, ja se time više ne bavim. Ali udruga veterana je rekla... To je moj ured. E sad ja vas pitam, kako to vezimo s udrugom veterana? Zato jer su oni rekli da vaš ured nije dozvolio njihove goste koji su htjeli pozvati na ovu svečanost, pa o čemu je bilo riječi? Ni o čemu, ne znam o čemu govorite. Ne znam, u priučenju ne piše ništa. Piše nešto o mom egu. To. Oni su rekli da vi zapravo politizirate situaciju, da oni u tome ne žele sudjelovati. Je li ovo opet danas gospođa politiziranje situacije? Dakle, morate nekakve dokaze iznati. Ja znam da živimo u vremenu post-istine i da je moguće svašta reći, ali šta su rekli? Dakle, odlikovanje dodjeljuje predsjednik. Oni su tražili odlikovanje. Jeste li tražili da oni su tražili odlikovanje? Dakle, ljudi koji su predloženi, to su, nažalost, sve pokojni ljudi. Dakle, članovi njihovih obitelji trebaju primiti odlikovanja koja su donesena. I jedan najstariji branitelj koji ima preko 90 godina. To je rađeno u suglasju sa njim. To je prijedlog koji je prihvaćen. Sve drugo je HDZ, da se razumijete. Dakle, HDZ, Ministarstvo branitelja, novac. Korupcija, lopovanje. To je to. Morate mi reći konkretno gdje je problem. Problem ne može biti u tome ko dodjeljuje odlikovanje. To ste krivo shvatili. Ministar Banožić ne govori kad sam ja prisutan. To mu je zabranjeno. Dakle, kad sam ja prisutan u vojarni, on nije dio protokola. Ali što opet znači da su oni upravi da zbog tog vašeg problema, gdje vi i ministar Banožić imate nekakve probleme, zbog toga oni neće dobiti danas odlikovanje. Gledajte, oni, možda zbog toga što ja imam crne oči ili nemam crne oči, kako to veze ima s njim, oni za to nisu nadležni. Ovo je vojarni. Danas su podijeljene beretke profesionalnim vojnicima. Nikakve udruge. Ni lijeve, ni desne. Ni gornje, ni donje neće odlučivati o protokolu u hrvatskim vojarnama. Sve drugo je slobodno. Dakle, široko polje, široka kula, što god hoćeš na obilježavanju u udruzi. Tamo sam trebao dodijeliti odlikovanje, ali ovo je vojarno. Ali ipak do dodjela odlikovanja neće doći. Neće doći zato što su odlučili žrtvovati tih 12 ili 13 ljudi čije obitelji su trebali dobiti odlikovanja zbog toga što se bacaju pod jureći kamion radi koga? Banožića. Po nalogu nekog drugog. HDZ-a, dakle. Za Banožića se nitko ne baca pod ispuhani madrac, luk madrac. Dakle, to rade. Šta nije jasno? Kako možete kao novinarka govoriti znači da su u pravu? Šta su u pravu? Dakle, oni su odlučili, netko je odlučio da će raditi red u vojarni. Danas su vojnicima, to je ozbiljna stvar. To je profesionalna hrvatska vojska koja ima svoju misiju, svoje zadaće i svoje zapovjednike. To nisu udruge. To nije HDZ Ličko-senjska županija. To nije Banožić. Neka završi školu. Dakle, ovdje se postupa po zapovjedi. Izvan vojarna, ja sam gost. Dolazim, dodjeljujem odlikovanja koja ste tražili. Može govoriti, neću reći bilo tko. Nije bit u tom. Drugo, gdje je ministar branitelja? Trebao biti ovdje. Je se ispričao? Nemam pojma. Pojavio se nije se ispričao. Ja ga nisam vidio od travnja mjeseca. Kada je Čermaka, Rojsa, Gotovinu
i još nekoliko važnih hrvatskih zapovjednika proglasio udbaškim pudnicama kojima ja dirigiram. To je taj nesretnik rekao, Plenković ponovio, nikad se tim ljudima nije ispričao, tada ja tog čovjeka nisam vidio. Je li onda bojkot vas koji su možda i najavljivali? Kako bi ovo bojkot? Njih nema. Čemu to bojkot? To su vojnici, dakle ovo su vojnici koji su dobili beretke. Oni bojkotiraju vojnika. Ja ću ovdje doći, posao će biti obavljen. Njih nema.